Piero Maldini, profesor politologije na Sveučilištu u Dubrovniku. Rodio sam se u gradu, odrastao sam u Gružu, a danas živim u Mokošici. Pa, ljubav prema gradu je zapravo nešto što je duboko u nama. Nešto mi koji smo čeljad izgrada nosimo to u venama, ja bih rekao genima. To je gotovo nešto što je dio našeg identiteta, to je nešto čime se ponosimo, nešto što je implicitno i neupitno s jedne strane. Dakle, to nas čini onima što jesmo. S druge strane, ta ljubav ponekad može biti prokletstvo. Naime, u mnogim drugim nekakvim sredinama pruža vam se često puta druge mogućnosti. Dakle, gdje možete bolje napredovati, gdje možete više profitirati i materijalno i profesionalno. Mnoga vam se vrata negdje otvaraju i često puta se pitamo da li prihvati te izazove ili ne prihvati. Međutim, cijena, s jedne strane, taj veliki dobitak koji bi možda mogao biti, treba platiti cijenom odlaska iz ovoga grada. I onda zapravo ta ljubav prema gradu, ta vezanost za grad i ono što nam grad znači, zapravo može biti u životu, možda teška riječ, ali i prokletstva. Međutim, nema ljubavi bez žrtve. Odnos prema gradu je glavni moment. Naš odnos prema gradu bismo trebali propitivati, parafrazirajući Kennedyja, što mi možemo napraviti za naš grad, a ne što grad može napraviti za nas. Naime, ovo što imamo, to su nam namrli preci. To je baština. I često puta dvojaka su razmišljanja. Jedna su razmišljanja, dakle, koliko je taj civilizacijski doseg ljudi koji su stvorili, dakle, ovu orahovu ljudsku koja je plovila u prostoru između velikih sila, gotovo 5 stoljeća, zapravo imala svoju samostalnost i bila središte materijalnog bogatstva i s druge strane svog onog kulturnog bogatstva koje mi danas baštinimo, s kojim se ponosimo, s razlogom i kojim se hvalimo i koji je dio našeg identiteta. Zbog koje nam dolaze ljudi sa svih strana svijeta da to vide, da to upijaju i da se tome dive. S druge strane, pitanje je dakle što smo mi danas doprinijeli da taj neko, koja je naša novo stvorena vrijednost koju smo zapravo dali gradu, ili smo se zapravo, meni se čini, sve više pretvaramo u nekakve rentijere koji na toj baštini zapravo žive naš današnji život, ne pridonoseći zapravo ništa novo ili vrlo malo u odnosu kako se uspoređujemo sa onima našima koji su nam to stvorili. Dakle, taj jedan odnos bi trebalo bitno promijeniti. Trebalo je svak sebe propitivati zapravo što sam ja donio, što sam ja napravio i što ja kao pojedinac mogu napraviti u gradu. Naime, moto iznad male vijećnice, obliti privatoru, publika curate, i nije samo bio nekakav isprazni reklamni slogan. On je, iako je Dubrovnik bio aristokratska republika, ali to jedno, to opće dobro, res publika, je zapravo bio ne samo modus operandi, nego modus vivendi, koji je bio duboko usađen u kulturu naših predaka. Znači, konačno, on je i razlog opstanka i on je razlog ovome što danas imamo. Danas je upitno kolika je razina našeg socijalnog kapitala, koliko smo mi zapravo doista naklonjeni razmišljanju općega dobra, da kroz opće dobro mi kao pojedinci profitiramo u zajednici koja zapravo čini naš grad. Čini mi se da je trend upravo obrnut. Dakle, koliko gdje svaki pojedinac nastoji maksimirati svoj partikularni osobni interes na račun zapravo nekakvog općega interesa. I onda imamo jednu entropiju, onda imamo jednu situaciju zapravo da nema dostatne suradnje i da zapravo grad ne napreduje onako kako bi mogao i kako bi trebao u ovim trenucima. Sveučilište u Dubrovniku je jedna doista velika stvar koja se ovome gradu dogodila. Možda da parafraziram poznatu kinesku poslovicu koja kaže: dao sam ti kilo ribe, nahranio sam te danas, ali naučio sam te loviti ribu, nahranio sam te za cijeli život. Mi moramo studente osposobiti za čitav život. U tom smislu, dakle, temeljna znanja kojim će moći
određene tehnologije koje se brzo mijenjaju i to sve više, zapravo određena znanja koja će moći prihvaćati i s druge strane koja će ih moći reproducirati i puno više od toga osposobiti. No, nije moguće očekivati od svih njih, ali barem od onoga jednoga najzainteresiranijeg, najboljeg dijela da sutra budu oni koji će kreirati nove vrijednosti i nova znanja. Konačno, ako govorimo u odnosu prema baštini, prema onome što smo naslijedili, pa nisu li zapravo stari Dubrovčani bili u vrhu svjetske i, ja bih rekao, dostignuća i znanstvenih i tehnoloških i društvenih u odnosu, znači, na vrijeme i prostor kojem su živjeli. Dakle, ako se pitanje duha i prepoznavanja trenutka vremena i na određeni način ono što mi možemo, dakle, kao zemlja, a kamoli kao grad, konkurirati svijetu onim što imamo, a imamo zapravo znanje i sposobnost. Nije slučajno da nam najsposobniji i da nam najobrazovaniji mladi ljudi odlaze u inozemstvo. Prema tome, pamet je svugdje ravnomjerno raspoređena, baš kao i glupost. Prema tome, to je naša komparativna prednost, ako ćemo je znati iskoristiti. Onda, dakle, te mlade ljude ćemo zadržati, obrazovane ljude ovdje, pa će nam ti ljudi, ako govorimo o društvenim znanostima, vidimo kako nam je društvo, kako nam je politika, koliko je opći interes narušen zapravo, onda će takvi ljudi stvarati jednu novu klimu i stvarat će zapravo jedan možda bolje društvo, ako govorimo na razini grada, onda i bolju lokalnu zajednicu. Baš kao što će ljudi koji su obrazovani u tehničkim znanostima, recimo, biti korifeji tehnološkog progresa. Razlog zašto nekom društvu ide ili ne ide, ako govorimo o demokraciji, nije samo u tome da li ima demokratski sustav, demokratske institucije. Tranzicijska društva, među kojima i naše, je eklatantno demokratsko društvo ako gledamo institucionalnu, formalnu, normativnu konstituciju. Međutim, problem je u sociokulturnoj sferi. Dakle, ako politička kultura ili građanska kultura koja korespondira demokraciji, ako ona ne postoji, onda jednostavno taj demokratski sustav će biti formalan, on se u stvarnosti neće biti djelotvoren. Drugim riječima, to znači, ako vrijednosti sustava koje proklamiramo, a to su jednakost, prava, sloboda, tolerancija, ako one nisu intrinzične vrijednosti po sebi, ako znači ljudi ih ne internaliziraju, ako ih ne prihvaćaju kao svoje vrijednosti, onda je teško očekivati da će osim samo protokolarnog i proklamativnog izjašnjavanja, da će oni stvarno slijediti takve vrijednosti. Dakle, ono što je potrebno, da doista taj, vraćam se na Dubrovačku republiku i obliti privatoru, on je doista bio ne samo moto, nego on je doista bio vrijednost. Jer naprosto čitav sustav društvenih normi, ne samo pisanih zakona koji su sankcionirali određena ponašanja, već zapravo uvjerenja ljudi, neovisno o tome jer su to onda bili vlastela ili puk, su dijelili, barem većina ljudi su dijelili te iste vrijednosti. Što je razlog i debeli fundament opstojnosti te zajednice kroz gotovo 5 stoljeća. Pitanje je što je danas od toga ostalo u uvjetima kad imamo doista formalnu demokraciju, da li su te vrijednosti zapravo i vrijednosti svih nas pojedinaca. Demokracija će biti onoliko djelotvorna, pa u tom smislu znači moći ćemo omogućiti ostvarenje općeg dobra i profitira svak od nas pojedinaca kroz to opće dobro, onemogućiti korupciju, onemogućiti sve one zapravo aberacije koje naše društvo na svim razinama poznaje, ako jedino na taj način, ako ćemo dosljedno one vrijednosti koje proklamiramo zapravo živjeti i ako ćemo biti u njih uvjereni. Mislim da bismo trebali učiti iz prošlosti, iz povijesti Republike, ne mi samo u gradu što smo nasljednici tih naših predaka, već mislim da bi Dubrovnik mogao biti prezidenca i mjesto da učenja i za mnoge naše političare i za mnoge naše vođe na razini države. Nedostaje nam optimizma. Moramo doista smoći hrabrosti da i napravimo određene iskorake. Najprije na našim razinama pojedinca, tamo gdje najviše možemo i tamo gdje radimo, u našim sredinama, da na neki način probamo zatalasati, da probamo promijeniti postojeću situaciju, da ne očekujemo da nam netko drugi nešto napravi.
Dakle, budemo li tako očekivali, ništa se neće dogoditi, samo ćemo kliziti nizbrdo. Na kraju, ja jesam optimista. Kriza je vrijeme izazova koju treba iskoristiti za nove pokrete, za nova promišljanja i za nekakve nove poteze koje će nam zasigurno donijeti neke promjene, a ako ja se iskreno nadam da će te promjene biti na bolje.